Kampanja Happy Centar zapravo nastala je kao na neki način ideja da, s obzirom da smo kao izviđači najveća organizacija za djecu i mlade, da pomognemo zapravo onima najmlađima koji su možda na neki način i najviše trauma proživjeli kroz ovo. Organizirali smo što kroz naše partnerske institucije, što kroz naše izviđačke udruge, Happy Centre u preko 30 gradova Hrvatske. Dakle, skupljali smo svo ovo vrijeme nove igračke, naglašavam nove, jer nam je želja bila da djeci poklonimo zapravo nove igračke. Znači, u preko 30 gradova su se igračke skupljale, u preko 50 lokalnih Happy Centara. Dakle, Happy Centri su se otvorili i u Središnjem državnom uredu, i u ministarstvima, i u Hrvatskom saboru, i u uredu predsjednika, u brojnim gradovima, knjižnicama, institucijama, tako da zahvaljujemo se svima koji su na ovaj način participirali, koji su pomogli. Djeca i mladi su naše osnovno okruženje s kojim radimo, želimo im pružiti bolji život, želimo ih pripremiti za sve što dolazi, a kako bolje nego da se sami njihovo zajedno sa roditeljima i lokalnim zajednicama uključe u pomoć onima koji najviše trebaju, a to u ovom trenutku su djeca Petrinje, Siska i okolice. Tako da evo u ovo predbožićno vrijeme i neposredno prije obljetnice nesretnog događaja, sretni smo da smo ovdje i da možemo evo barem neke osmijehe vratiti na lica. Skupljeno je do sada preko 5000 raznih novih igračaka i druge opreme za djecu i mlade. Mi smo od toga, evo naši volonteri su zaista neumorno zadnjih tjedana i mjeseci, da tako kažem, pakirali, sortirali, tako da preko 1500 paketa je do sada spakirano i spremno. I evo danas ćemo konkretno za svu djecu u Petrinji, dakle za sve školarce od 1. do 4. razreda, odnijeti te poklone. I za sve petrinske vrtićance, nakon toga idemo u Glinu i Sisak. Obnovit ćemo nakon toga, odnosno urediti pojedine igraonice za djecu koje će postati lokalni happy centri. Zahvaljujem Savezu izviđača Hrvatske koji su pokrenuli ovu fantastičnu akciju. Naravno da smo se mi odazvali odmah i cijeli naš neboder zajedno sa Ministarstvom rada, socijalne politike, obitelji je sudjelovao u ovome, Ministarstvo branitelja, jer smatramo kako ako dajemo onima koji su nama najbitniji, a to su naša djeca, možemo doista i najviše postići. Jer ulažući u njih, pogotovo u ovim našim krajevima koji su dosta toga pretrpjeli, ne samo kroz potres, već i COVID i naravno u davne, davne one dane rata, dajemo onima kojima je doista to potrebno. Djeca, naša djeca i petrinjska i općenito, jedna su od najosjetljivijih skupina i kao takvi su u potresu i neposredno nakon potresa zapravo prošli teške traume. Velika većina djece je s majkama napustila ovo područje nakon potresa dok su bili ovi jači potresi, međutim na sreću, usuđujem se reći, se ipak većina njih vratila. Evo ove igračke simbolično zapravo neka izliječe sve te njihove traume koje su prošli i mi smo u gradu Petrinji prepoznali potencijal u djeci i njihovim roditeljima kako bi ih zadržali na području grada, da ne damo dodatne razloge za odlazak iz Petrinje. Odlučili smo se za nadogradnju jednog vrtićkog objekta na centralni vrtić za novih 5 odgojnih skupina i na taj način smo, evo imam informacije, zaista uspjeli zadržati određene obitelji u našem gradu. I ništa, evo zaista zahvaljujem svim sudionicima ove prekrasne akcije što misle na našu djecu i što će im uveseliti ovo predblagdansko i blagdansko vrijeme. Hvala u moje osobno ime, mojih suradnika i svih sugrađana, svih građana grada Petrinje. U ovo vrijeme kad obilježavamo obljetnici stradanja, odnosno obljetnici potresa koji je zadesio u naše područje, želim zahvaliti još jednom svim donatora, svim uključenima koji su došli ovdje na ovo naše područje i koji našoj djeci nose osmijeh na lice. Savez izviđača Hrvatske se aktivirao odmah nakon ovog katastrofalnog potresa. Naši volonteri koji su zapravo dio državnih intervencijskih postrojbi civilne zaštite isti dan su došli i evo nekoliko stotina naših volontera
5 mjeseci ovdje boravilo, pomagalo, preko 10.000 volonterskih sati smo dali u pomoći lokalnoj zajednici, stanovništvu kroz sustav civilne zaštite, tako da se ja svim našim volonterima i ovim putem zahvaljujem i svim dobrim ljudima koji su na neki način pomogli.